Dobar dan, dragi učenici. Današnja video lekcija namijenjena je učenicima trećeg razreda. Radit ćemo temu iz hrvatskog jezika. Naučit ćemo pronalaziti važne podatke i glavne događaje u tekstu, te sažeto ga prepričavati. Ja sam učiteljica Nevenka Puh Malogorski. Pa krenimo. Prvo vas molim da pogledate što se nalazi na ovoj fotografiji. Vjerujem da prepoznajete kako se radi o godišnjem dobu proljeću, da su ove voćke procvjetale i da će se iz njih kasnije razviti plodovi. Zamislimo da je među tim procvjetalim voćkama i jedna trešnja. Kako znamo da je vrijeme u proljeće vrlo promjenjivo, što mislite, što bi se dogodilo kada bi sada naglo došla velika hladnoća? Što bi se dogodilo s ovim cvjetićima i bismo li ljeti imali slasne trešnje? Evo sad ćemo u sljedećoj priči pogledati što se dogodilo jednoj mladoj trešnji koja je bila hvalisava. Priču je napisao Ivan Goleš. Hvalisava trešnja. Oko bakine kuće prostirao se veliki vrt, a u njemu bilo svih vrsta voćaka. Među njima isticala se jedna trešnja. Bila je mlada. Plodove je počela davati tek prije 2 godine, i to tako obilno da su joj svi pričali o bogatoj budućnosti. Pokazat ću ja svima tko sam i što sam, govorila trešnja sama sebi i samo čekala priliku da to i ostvari. Nakon kraće zime s malo snijega i leda, počne se sunce smiješiti zemlji i zagrijavati u svakog dana sve dulje. I dok su ostale voćke spavale svoj zimski san, trešnja donese odluku. Sad ili nikad. Moram im pokazati da sam u svemu prva. Bodrena toplim sunčevim zrakama, trešnja stane upijati hranjive sokove iz zemlje. Njezine lijepe, vitke grane počnu se osipati pupovima koji su svaki dan sve više bubrili. A kad su se rastvorili bijeli cvjetići, činilo se kao da se sprema svečanost. Trešnja je bila tako ponosna da je svisoka pogledavala ostale pospane voćke i čekala što će one reći. Voćke su je sneno pogledavale i pomalo je zavidjela na hrabrosti. Jedna stara, iskusna trešnja zatresla je svojim granama i pomislila. To ne sluti na dobro, draga moja. I dogodilo se ono najgore. Jedne noći jak vjetar sjeverac dovalja guste oblake i oni zaspu zemlju snijegom. Vjetar je cijele noći bjesnio, a snijeg je padao i padao. Na potoku se pojavio led. A kad se zabijeli dan, tmuran, vjetrovit i hladan, bilo je žalosno pogledati bakin vrt. Posvuda po snijegu ležale su polomljene grane, a trešnja izgledala je vrlo bijedno. Pod njom u snijegu ležali su smrznuti bijeli cvjetići. Trešnja je plakala, a njene su se suze odmah smrzavale i ostajale visjeti na golim granama. Te godine trešnja nije donijela ploda. Evo, nadam se da ste dobro i pažljivo pratili i slušali, te da ste razumjeli što se ovoj trešnji dogodilo.
Idemo sada pokušati odgovoriti na neka pitanja, pa ćemo potom učiti kako prepričati ukratko, odnosno sažeto, ovu priču. Dakle, tema priče jest jedna trešnja, mlada trešnja, koja je rasla kraj bakine kuće u vrtu. Vrijeme radnje, vjerujem da ste prepoznali, na to nam ukazuje ovaj dio teksta u drugom odjeljku, nakon kraće zime, znači, moglo bi se reći, s početkom proljeća. Mjesto radnje već smo odredili, znači to je vrt pokraj bakine kuće i vjerujem da biste znali, evo, svojim riječima ukratko ispričati što se ovoj mladoj trešnji dogodilo i je li zapravo dobro hvalisati se. Što znači hvalisati se? Pretjerano se hvaliti sam sebe nije baš neka lijepa osobina, a kao što je jedna stara iskusna trešnja govorila ovoj mladoj trešnji da to ne sluti na dobro, zapravo ju je trebala poslušati i ne donositi takvu odluku, jer ne mora se u svemu uvijek biti prvi. Eto, sad kad smo popričali o sadržaju priče, naučit ćemo kako ćemo prepričati priču sažeto. Molim vas, pogledajte deblje otisnute riječi u ovom tekstu. One nam ukazuju na glavne dijelove ili glavne događaje, pa ćemo upamtiti da glavni dijelovi teksta i bilo koje priče su važni da bismo priču mogli razumjeti. Znači, njih svakako moramo uvrstiti u prepričavanje. Ovdje su navedene neke rečenice od kojih ćemo sada vidjeti koje bi, recimo, spadale u glavne događaje, a koje nisu toliko bitne za razumijevanje priče, te ih u prepričavanju ne bi bilo obavezno uvrstiti. Nećemo čitati sve rečenice, evo, odabrat ćemo neke. Pa ćemo odrediti je li važan događaj u vrtu kraj bakine kuće rasla je mlada trešnja. Da, ova rečenica određuje mjesto radnje i određuje zapravo glavni lik koji se spominje, odnosno o kojem govori ova priča. Je li važna rečenica? Svi su pričali o trešnjinoj bogatoj budućnosti. Ovo ne bi bio glavni događaj, stoga nije važan za razumijevanje, ne bismo ga trebali uvrstiti u prepričavanje. A je li važan ovaj događaj? Stigla je oluja? Da, to bi bio glavni događaj priče Hvalisava trešnja. Dalje ćete pročitati sami i pokušati odrediti koji bi od ovih događaja u priči bili glavni, a koji bi spadali u one sporedne, odnosno u pojedinosti. Pa ćemo naučiti danas da je zapravo sažeto prepričavanje takvo prepričavanje u kojem iznosimo uglavnom glavne događaje i samo najvažnije pojedinosti. A sažeto prepričavamo pazeći na tri glavna dijela u iznošenju tih najvažnijih događaja, a to su uvod, glavni dio i završetak. U uvodu se uvodimo u priču, onaj glavni je najopširniji, glavni dio, u kojem iznosimo sve te glavne događaje i najvažnije podatke, a na kraju priču završimo u završnom odjeljku. Prisjetimo se kako u pisanju naznačujemo odjeljke, znači moramo uvučeno napisati prvu riječ. Krenimo sada ponovo pogledati što je deblje otisnuto u priči. Ako malo bolje vidite, ja sam u prva dva odjeljka istaknula neke riječi. To su ključne ili važne riječi, odnosno ukazuju na glavne događaje. Ja ću sad pokušati sažeto samo na temelju tih riječi ispričati, odnosno prepričati prva dva odjeljka. Molim vas, poslušajte pažljivo. U vrtu kraj bakine kuće isticala se jedna trešnja. Bila je mlada. Nakon kraće zime trešnja donese odluku da želi biti u svemu prva. Osipala se pupovima
iz kojih su se rastvorili bijeli cvjetići. Bila je tako ponosna. Jedna stara iskusna trešnja mislila je, to ne sluti na dobro. Evo, ja sam koristila samo podebljane riječi i prepričala prva dva odjeljka priče. Vidite da u trećem odjeljku nemamo istaknute riječi. Sad ćete pogledati u ovu tablicu u kojoj ćete primijetiti da sam ja za uvod i za glavni dio vašeg prepričavanja sve one podebljane riječi već upisala. A vi ćete se, kad zaustavite ovaj video, ponovo vratiti na priču i načiniti isto to za završni dio priče. Dakle, pronaći ćete samo ključne riječi u tom dijelu, upisati ih u tablicu koju ćete nacrtati u svoju bilježnicu. Kad sve ključne riječi ili važne događaje iz priče istaknete u svoju tablicu, tada ćete zapravo lako prepričati cijelu priču. Eto, dakle, prije nego krenete sažeto prepričavati priču u vašu bilježnicu, bilo bi se također dobro prisjetiti redoslijeda radnje, jer ono je uvijek važno za prepričavanje, odnosno za to da bismo ispričali priču točno onako kako se ona dogodila. Dakle, vaš zadatak za domaću zadaću jest da prema ključnim riječima koje ste upisali u svoju tablicu prepričate priču sažeto. Naučili smo, znači, da je sažeto prepričavanje, prepričavanje u kojem iznosimo samo glavne događaje i samo najvažnije pojedinosti. Molim vas, pritom pazite na uvod, glavni i završni dio vaše priče. Hvala vam na druženju, hvala vam na pažnji. Nadam se da ste naučili što je to i kakvo je sažeto prepričavanje. I vidimo se u nekoj sljedećoj i čujemo u nekoj sljedećoj video lekciji. Do slušanja!